Pa to je pokazatelj, dakle, i onih indeksa povjerenja u pravosuđe, dakle, gdje smo uvijek među zadnjima u Europi ili zadnji, izmjenjivali smo se tu na zadnjem i predzadnjem mjestu. Dakle, građani ne vjeruju u hrvatsko pravosuđe i u hrvatske institucije. A to povjerenje će, nažalost, sa ovim zadnjim potezima hrvatske vlade još više padati, kada imenujete za glavnog državnog odvjetnika čovjeka koji je očigledno lagao, družio se sa osobama proti koji su se vodili postupci na sudu na kojem je on bio predsjednik, dakle što je nekakva elementarna sudačka etika je zapravo time bila pogažena i kako će netko vjerovati da netko takav koji ima, dakle, prijatelje i u politici među sumnjivim osobama će obavljati dužnost glavnog državnog odvjetnika na način da nikoga neće preferirati. A posebno na jednoj takvoj funkciji gdje ne postoji nikakva kontrola. Vi kad ste sudac postoje više instance koje mogu kontrolirati vaše odluke, ali ovdje nije pitanje što će Turudić činiti, nego što Turudić neće činiti. A vi kao glavni državni odvjetnik bilo koji predmet, to smo vidjeli na primjeru ovog slučaja Plenkovićeve miljenice Gabi, dakle, bilo koji predmet možete držati u ladici, osim ako u pitanju nisu evropski novci, pa onda Ured Evropskog javnog tužitelja aktivira neki predmet, a vidimo sada da Plenković ide u sukob nadležnosti, da želi osporiti Uredu Evropskog tužitelja, dakle, nadležnost u vezi ovog slučaja Ministarstva kulture. Ja sam uvjeren da će oni sad do izbora biti u tom sukobu nadležnosti, a nakon izbora se Plenković nada pobijediti, onda moguće i maknuti Obuljen, tada više to neće biti ni priča. Ono što on želi spriječiti je da mu sada, kao što su mu uhitili Horvata na dužnosti, ne uhite i Obuljenku. Tako da me ne čudi da je situacija ovakva, da ljudi ne vjeruju u hrvatsko pravosuđe, tome su pridonijeli vladajući svojim odlukama, ali nažalost i hrvatski suci, sjetimo se osječkih sudaca, sjetimo se svega što se događalo u hrvatskom pravosuđu. Pa dobro, ne mogu komentirati iznose, velika su sredstva došla iz Evropske unije, dakle i veliki je priljev bio u ovom trenutku, mi ne možemo znati niti nam to išta govori koliko je pronevjera bilo, to je ono što je otkriveno, ali definitivno nije dobra situacija da građani više vjeruju, ja bih kao hrvatski suverenist volio da građani više vjeruju u hrvatske institucije nego u evropske institucije. To je nešto što me ne veseli, ali evo, to je sada tako i činjenica. Pa ne mislim da je to vezano uz privatnike, niti bi stavljao bilo kakvu stigmu na naše poduzetnike i privatnike. To pokazuje da u hrvatskom društvu postoje oni koji žele muljati, a na našim institucijama, pa i na europskim institucijama da to otkriju i da se to prevenira, evo, u smislu da se ne događa i da svatko onaj kome padne na pamet takva misao da bi išao nešto muljati, da se sjeti da bi ga mogla dohvatiti ruka pravde. Ja mislim da je to ključ. Imenovanje Kundita, čini se da je došlo do još jednog dogovora između dva brijega, ali nema dogovora oko Markića, zašto i treba biti? Pa ja mislim da je pitanje Markića, dakle pitanje ove cjelokupne situacije koja se događala oko Turudića i da sada zbog toga zateže Milanović, ali ja bih volio da Milanović zateže općenito oko funkcioniranja same SOE. I mislim da smo jedina politička opcija koja problematizira taj rad. Nevjerojatno je da predstojnik ureda ravnatelja SOE Davor Franić je zapravo čovjek koji je upetljan u nekretninski biznis sa grupacijom povezanom s Pavom Vujnovcem. U niti jednoj normalnoj zemlji to ne bi moglo biti moguće, ali evo u Hrvatskoj jest i to ne problematizira niti predsjednik države, niti SDP, niti HDZ. Dakle, ovo je pitanje nekakvih njihovih nesuglasica, a ne stvarne želje da se promijeni stanje u SOE. Dobro, ali on problematizira neke procedure, tražio se nešto promjeni kao uvjet da bi on dao suglasnost za Pa dakle, nije potrebno samo mijenjati procedure, potrebno je mijenjati ljude u SOE. Ja se slažem, treba mijenjati procedure, treba mijenjati način funkcioniranja SOE, ali treba mijenjati i ljude. Tako da nisam siguran, s obzirom da Markić podržava Franića, da treba ostati na čelu SOE. Ne bi bio zadovoljan kompromisom? Ne bi bio zadovoljan kompromisom jer mi postupanje Markića vezano uz Davora Franića ne daje povjerenje u taj sustav i općenito u njega kao čelnu osobu. Možeš pitanje o inflaciji, u veljači je došla 4,1% na godišnjoj razini i time je zapravo prekinut taj trend usporavanja dokumenta. Kada se gleda koliko su skočile cijene, onda se gleda ukupno inflacija, ali ne kupuju svi ljudi sve proizvode. Koliko su skočile cijene onih osnovnih proizvoda koje su svakom kućanstvu, svakom čovjeku ove zemlje potrebne za život. I onda ima obraza Damir Habijan pričati da su plaće rasle više od cijena. Cijena osnovnih proizvoda koji su nam potrebne za normalan život. A dakle, svi vidimo da to nije tako. A onda ajmo pogledati umirovljenike. Kolike su mirovine? Koji je odnos mirovina sada i plaća? Jel mogu naši umirovljenici preživjeti mjesec sa ovim mirovinama i sa ovim cijenama? Inflacija je, dakle, pojela i rast plaća, posebno je pojela mirovine, a na osnovu te inflacije je napunjena državna blagajna i sad kao Plenković nešto daje. Čije daje? Daje ono što je već narodu preko inflacije uzeo. Mi smo upozoravali da ovo nije dobar trenutak za uvođenje eura, to se pokazalo točnim, ali nažalost od toga da smo mi bili u pravu, hrvatski građani nemaju ništa. Potrebno je maknuti ovu vlast.